Učenici viših razreda osnovnih škola nakon dva mjeseca vratili se u školske klupe. Srednjoškolci bi trebali idući tjedan. U parku na Mlaki obilježen svjetski dan kretanja, djeca dobila novo dječje igralište. U Rijeci je otvoren festival znanosti. Bogat program ove godine održava se na temu kultura znanosti. U Veprincu otvoren novi dječji vrtić u kojem će od jeseni svoje mjesto pronaći 50 djece. U tijeku su radovi na uređenju trga u Uvali Grabrova u Jadranovu. Do početka lipnja projekt vrijedan 12,5 milijuna kuna trebao bi biti dovršen. Vrijeme sutra djelomice sunčano, poslije podne uz promjenjivu naoblaku. Ponegdje je moguća i kiša te grmljavina. Nakon puna dva mjeseca ponovno su oživjeli školski hodnici kojima odjekuju smijeh, žamor i veselje, baš onako kako u školi i treba biti. Smirivanje epidemiološke situacije u Primorsko-goranskoj županiji vratilo je danas učenike viših razreda osnovnih škola u klupe. Konačno smo u kompletu, osjeti se šušur, čuju se glasovi, čuje se smijeh, hod hodnicima. Kažem, ono nekako vratio nam se život. Život u školu i škola postaje ono što zapravo jest. Djeci je mjesto u školi. Povratak u školu najviše veseli same učenike koji su ponovni susret sa svojim školskim kolegama jedva dočekali. Super je osjetiti tu energiju ponovno od profesora koju nam oni prenose pa koju mi dajemo njima i puno je lakše pratiti gradivo i zabavnije je. Baš smo sretni da smo se svi vidjeli zajedno. Mislim i da smo se našli u gradu ne bi bilo isto kao u školi, u razredu. Tako da super je. U online je bilo jako teško izvršavati sve zadatke, pogotovo na vrijeme. Nije nam bilo tako dobro objašnjeno i svi smo sretni što smo se vratili u škole jer stvarno je veliko olakšanje kad nam profesori uživo predaju. Online nastava nije baš svima išla glatko, pa je škola uz pomoć učitelja pružila podršku svim učenicima koji nisu mogli samostalno pratiti nastavu. Kompletna stručna služba i svi koji smo mogli u školi smo se aktivirali i tako doprinijeli da danas krećemo sa manjim zaostacima naprijed sa tim učenicima. Svi smo veseli, sretni, napokon je došao dan da smo opet u potpunom sastavu u školi. Nema do žive riječi profesora u učionici. Online nastava je učenicima možda donijela bolje ocjene, ali znanje nije, kazala je profesorica hrvatskog jezika osnovne škole Centar. Zapravo dvije godine kako smo online, zapravo nepovratno bačene i da djeca mnogo toga gube u daljem školovanju. I nekakve temelje koje su trebali postaviti sada i koje bi lakše usvojili u učionici, gube se zapravo online nastavom. Covid kriza u kojoj se cijelo društvo našlo negativno se odrazilo i na najmlađe, posebno u socijalnom i emocionalnom smislu. Slušajte djecu, poručila je psihologinja Orijana Marušić-Štimac. Treba osvijestiti kod ljudi da to što se dijete osmjehuje i smije ne znači ujedno i da je dobro. Dakle, otvoriti dobro uši i oči, razgovarati sa djecom, slušati ih, pitati ih kako su, ovaj povratak u škole je silno značajan. Nažalost, u posljednje se vrijeme kod djece bilježi porast ugroženosti mentalnog zdravlja, sniženo raspoloženje, osamljenost i određeni simptomi depresije. Neki učenici imaju strah od povratka u školske klupe. Psihologinja Marušić Štimac poručuje djeci da se ne boje. Učitelji će biti puni razumijevanja jer znamo da nikome od nas nije lako i da trebamo zajedno proći kroz ovu krizu, a mi odrasli djeci trebamo pokazati kako se zapravo može biti čovjek u ovakvim izazovnim vremenima. To je ona prava škola za život, zaključila je Marušić Štimac. Epidemiološka situacija u Primorsko-goranskoj županiji je sve bolja, pa se sljedećeg tjedna može očekivati otvaranje srednjih škola. Epidemiološka situacija je bolja, čime je dozvoljeno da djeca krenu u školu, dakle razredna nastava je tako, pa se nadamo da će sljedeći tjedan se to i produžiti i proširiti i na srednje škole. Zatvara se i sekundarni COVID centar u opatijskoj talasoterapiji. Tamo je svega 10 hospitaliziranih i zatvara se.
Danas je u županiji 9 otkrivenih slučajeva zaraze, ozdravilo je 159 osoba, pa se broj aktivnih slučajeva smanjio na 1347. U KBC-u se liječi 121 osoba, od kojih je 5 na respiratoru. Jučer su preminule 3 osobe. Uprkos tome što su te epidemiološke mjere je tako popustile, važno je da se mi pridržavamo svaki pojedinac, nošenje maske, distance, pranja ruku, dezinfekcije. Do sad je u županiji cijepljeno 80.000 ljudi, odnosno svaki treći stanovnik. Aktivnostima u parku Mlaka obilježen je Svjetski dan kretanja. Članovi Društva za istraživanje i potporu te Centra za rehabilitaciju nakon zagrijavanja krenuli su u šetnju, a djeca na igru u novo igralište. Išla sam s mamom u park i došla sam ja u parku i to je to. Rekla je Marija i otrčala prijateljima. Volim zato što imam puno dobrih stvari i nekad mi tamo dođu prijatelji i super mi je tamo u parku. Osim djece, zabavljali su se i odrasli. Riječani jesu aktivni, koriste naravno sve blagodati našega grada, naročito šetnice uz more i uz riječinu, no to treba u daljem, naše daljnje nastojanje mora ići u tom smjeru da čim više se naravno kreću, jer je to preduvjet zdravlja. Možda ono jedino dobro što nam je ova pandemija donijela je zapravo da su ljudi osviješteni o tome koliko je potrebno zdravo živjeti i kretati se, i jedinstvena prilika da svih pozovemo da se čim više kreću i žive zdravo. Novi je park dio nacionalnog programa Živjeti zajedno. To je nacionalni program koji potiče druženje u zdravom okruženju i između ostalog, evo danas u ovom parku u sklopu dvije aktivnosti koje se provode u ovom nacionalnom programu skupili smo se zajedno sa Primorsko-goranskom županijom, gradom Rijekom, dječjim vrtićem Rijeka i sa drugim našim udrugama s područja grada Rijeke i šire da proslavimo danas Svjetski dan kretanja. Zamišljeno je da se, znači, da parkovi postanu mjesta gdje će se družiti oni najmlađi, znači koji će u parku i provoditi određene tjelesne aktivnosti, radi toga su i postavljene sprave u novo uređenom dijelu parka, ali isto tako će biti i mjesto gdje će i druženje izvršavati u biti njihovi roditelji, odnosno none, nonići i tako dalje. Mi u Rijeci imamo oko 25.000 sportaša, sve skupa, znači tu uključujemo i rekreativne, od predškolskih pa sve do umirovljenika, kroz različite programe, i mi jednostavno kroz neke programe kao što su recimo RIMU i Dječji festival sporta, znači baš one ciljene skupine koje imaju manje dostupnosti sportske sadržaje, jednostavno preko tih programa potpuno besplatno, naravno, pokušavamo ih povesti djeci. U sklopu projekta Hodanjem do zdravlja danas je otvorena i nova šetnica sa spravama u Malom Lošinju. Otvoreno je 19. izdanje Festivala znanosti Rijeka. Ove godine tema je kultura znanosti. U popodnevnim satima, utorak, srijeda, četvrtak i petak, imamo naše javna popularna predavanja, kažem u ovom slučaju u online. Od 17 do 20 sati svakoga dana su tri popularna predavanja na različite teme. Uz online predavanja manifestacija će se održavati i na Korzu. Prepoznali smo priliku u ovoj situaciji da malo više izađemo na ulicu sa Festivalom znanosti, tako da ćemo u ovom tjednu, ako nam vrijeme dozvoli, barem 24 sata biti tu na našem riječkom Kozu sa manifestacijom Znanost na Kozu. Izmjenjivat ćemo različite aktivnosti. Cilj festivala je popularizirati znanost te motivirati mlade na istraživanje i stjecanje novih znanja. Ovo je još jedna od manifestacija koju stalno podupire i Sveučilište u Rijeci. Prvenstveno je naravno orijentirano na mlade naše građane, Rijeka i grad mladih, a Sveučilište je to koje želi ovaj grad u sinergiji sa znanošću. Znam da je puno škola uključeno uvijek u Festival znanosti. Neka bude uspješan. Sva događanja u sklopu Festivala znanosti su besplatna. Nastojimo biti okrenuti znanosti i rezultatima znanja i na tome graditi našu budućnost.
Program traje do 15. svibnja, a Festival znanosti održava se u 20 gradova diljem Hrvatske. U Veprincu je otvorena zgrada novog dječjeg vrtića. U njoj će u novoj predškolskoj godini svoje mjesto pronaći 50-ak mališana u čak 3 odgojne skupine. Područni vrtići su posebni vrtići, vrtići koji čine dušu i srce svakog kraja u kojem se nalaze. Tako i u našem Veprincu. To je srce našeg zaleđa i velika pomoć našim mladim obiteljima koji se u sve većem broju doseljavaju u Veprinac. Roditelje je posebno razveselilo i što će se po prvi put u Veprincu uz 2 vrtičke formirati i jaslička skupina. Ove godine od 1.9. upravo su u tijeku upisi. Očekujemo upis dječice od godinu do 3 godine i upravo se nalazimo u ovom predivnom prostoru koji će biti namijenjen za djecu tog uzrasta. A preko 20 godina rada u dječjem vrtiću Veprinac broji odgajateljica Mirjana Rubeša. Recite, kako vam se sviđa ovaj novi vrtić? Prekrasan je. Naš je, lijepi je. Djeca su danas prvi put ušla unutra, pun je novih lijepih igračaka, prostor je prilagođen, vanjski prostor je specifičan, isto po materijalima i po svim ponuđenim sredstvima. Mislim da je ovo za Veprinac jako, jako veliki korak, jako velika promjena. Prvi put jaslice. Šareni i moderno uređeni interijer vrtića oduševio je i najmlađe. Meni se jako puno sviđa ovaj predivan novi vrtić i volim se puno igrati sa svojim prijateljima i prijateljicama. Jako mi se sviđa ovaj vrtić, najviše mi se sviđa ona kuhinica. Projekt dječjeg vrtića Veprinac vrijedan je 7 milijuna i 124 tisuće kuna, od čega je 5,5 milijuna pokriveno bespovratnim europskim sredstvima, dok je ostatak financirao grad Opatija. Projekt uređenja plaže Grabrova u Jadranovu bliži se svome kraju. Projekat je krenuo pred 10 godina i dok su se ishodovali papiri, dokumentacija, eto, prošlo je dosta vremena, ali eto, sad smo pred završetkom radova. Nakon što je još prošlog ljeta u funkciju stavljen kupališni prostor te izgrađena lučica, krenulo se u uređenje trga. Dobilo je Jadranovo jedan trg za događanja kao pravo primorsko mjesto, znači centar uz samo more. To daje onu draž i srce jednome mjestu. Mještani će tako prostor za manifestacije i druženja dobiti odmah pored prekrasne šljunčane plaže. Dugačka je 250 metara, u pozadini se razvija trg od više od 1500 kvadrata, osigurano je 70-ak vezova u lučici, jer je naime prije, ispod današnjeg trga je u stvari bila mala lučica. Cijeli je projekt vrijedan oko 12,5 milijuna kuna, a trebao bi biti dovršen do početka lipnja. Ja vjerujem da će svaki naš iznajmljivač, ugostitelj, svaki gospodarstvenik u Jadranovu osjetiti benefite ove plaže. Možda najmanje sad kad ćemo njoj se najviše diviti, nego kroz 1-2 godine kad taj feedback dođe od naših gostiju. Ovim je projektom obalni dio Jadranova poprimio sasvim novi izgled, a u gradu su uvjereni kako će ulaganja itekako utjecati na daljnji turistički rast i razvoj ovog malog primorskog mjesta. Vatrogascima dobrovoljnog vatrogasnog društva Kostrena ispunio se dugogodišnji san. Danas je potpisan ugovor za izgradnju novog društveno-vatrogasnog doma vrijedan 12,5 milijuna kuna. Od prvoga dana naše prostorije se nalaze u barakama pored termoelektrane, u jako neadekvatnim prostorima, skučenim prostorima, tako da je bilo krajnje vrijeme i zahvaljujući općini naravno da se pokrenu aktivnosti kod izgradnje doma. Novi društveno-vatrogasni dom bit će smješten u Pavekima. Radovi će početi i krajem mjeseca, a sve bi trebalo biti gotovo za godinu dana. Ovo je jedan od uobičajenih objekata koje naša zadruga izvodi, jer postojimo 34 godine. Isključivo radimo na području naše županije i objekt je lijepo
planiran, lijepo projektiran, lijepo će se uklopiti u ovaj ambijent. U njemu će uz prostorije DVD-a Kostrena biti smješteni i drugi prostori, poput onih za održavanje javnih događanja i rad udruga. Ovo je i ovaj dom će imati i društveni sadržaj, dakle u njemu će biti i određene prostorije koje će biti namijenjene za održavanje nekakvih događanja, manifestacija za područje Paveka kao našeg mjesta, odnosno naselja sa najvećim brojem stanovnika. U okviru pripremnih radova za gradnju prošle godine je završena nova pristupna cesta kako bi se osigurao izravan pristup građevini. Medicinske sestre i tehničari cijelog svijeta 12. svibnja obilježavaju Međunarodni dan sestrinstva u spomen na rođenje Florence Nightingale, začetnice modernog sestrinstva. To je jedna engleska medicinska sestra koja je u stvari pomagala ranjenicima u Krimskom ratu i iza toga osniva prvu školu za medicinske sestre. Po uzoru na njezine škole kasnije se osnivaju i druge škole diljem svijeta. Ove će se godine Međunarodni dan sestrinstva obilježiti online simpozijem za javnost. Predavanja su raznolika i obuhvatit će različite skupine ljudi i različite teme od celijakije, HPV virusa, pretilosti, duševnih bolesti, pružanja prve pomoći i druge teme. Predavanje će se za javnost održati 12.5. s početkom u 10 sati. Trajanje je predviđeno do 16 sati popodne. Predavanje će biti na Zoom platformi. Svi zainteresirani mogu se prijaviti na dan.sestrinstva.2021 monkeyprotonmail.com. Medicinske sestre i tehničari nezamjenjivi su dio zdravstvenog sustava, a u Hrvatskoj ih ima više od 35.000, a potrebno ih je daleko više. Protekla im je godina donijela puno izazova i bila izuzetno teška. Mi radimo u obrazovanju medicinskih sestara i zaista ih pripremamo na sve stresne situacije, na nepredvidive situacije i mislim da se naši i sadašnji učenici i naše kolege jako dobro bore s tim bez obzira na poteškoće. Ovo zanimanje iziskuje cjeloživotno učenje i usavršavanje, a situacija s pandemijom je učenicima i studentima sestrinstva to samo i naglasila. Ovdje primjerom mogu vidjeti u biti kako je to primjenjivo u zdravstvu i da razmišljaju, znači ne samo ono da nauče što učimo već kroz povijest o nekim bolestima, nego zaista da razmišljaju kako se u nekoj situaciji snaći i kako doći do onog cilja, a to je da pacijentu pruža ono što je potrebno. Više o temama simpozija saznajte na web stranici Medicinske škole u Rijeci. Rijeka je teško stradala na Rujevici, a Dinamo je proslavio u Rijeci novu titulu. Na kraju je na semaforu stajalo 1-5, a ovaj prilog s utakmice postaje čudan kada se nabroje strijelci. Nevjerojatna je činjenica da nijedan strijelac na Rujevici nije slavio svoj gol, a bilo ih je 6. No krenimo redom. Rijeka je povela već u 22. sekundi. Za gol se pobrinuo igrač Dinama na posudbi u bijelom dresu Luka Menalo. I nakon što je igrač Dinama zabio za Rijeku, igrač Rijeke Nino Galović sprema loptu u svoju mrežu i na odmor se ide s 1-1. Tada na scenu stupa bivši igrač Rijeke Josip Mišić i dovodi Modre u vodstvo. Naravno, proslave gola kao i u prva dva slučaja nema. Nakon toga opet autogol. Ovoga puta Zagrepčan Luka Capan posprema mrežu iza svog vratara koji je u stvari isto vratar Dinama i Dinamo vodi 1-3. Nije trebalo dugo čekati ni na peti gol na utakmici i opet bivši igrač Rijeke, ali ovoga puta Mislav Oršić povećava vodstvo na 1-4 i tu nije kraj neobičnim događanjima na terenu. Za konačni rezultat utakmice pobrinuo se ponovo igrač Rijeke Vukčević. Velika tuga, velika žalost, onako otvaranja utakmice u prvoj minuti, vodimo 1-0, mislim da stvari se odvijaju po našem planu i kako smo se dogovorili, međutim desili su nam se kardinalne greške, neshvatljive greške, 3 autogola, a ništa, glavu gore i skupiti se do kraja i čestitamo ekipi Dinama na osvojeno prvenstvo, a mi
A skupiti se i nema šta, moramo izvući Europu, moramo dati svoj maksimum do kraja, kako znamo i umijemo još ove tri utakmice dati svoj maksimum i donijeti nama, klubu, svim navijačima i ono što mi svi želimo, a to je Europa. I mislim da nema šta, u biti ne mislim, nego stvarno moramo se stisnuti i donijeti to mjesto u Europi. U sljedećem kolu, koje se igra u srijedu, Rijeka gostuje u Koprivnici, a utakmica počinje u 16 sati.